Gospodine, pokrijepio si nas svojim svetim odajstvima. Daj jedemo stopama svetoga roka i tebe odanom pobožnošću štujemo i posvemašnjim sebedarim služimo tvome narodu. Po Hristu gospodinu našemu. Amen. Draga braći i sestre, kako je već običaj, evo na koncu ove svete mise izložit ćemo obnovljeni kip našega svetoga roka ovdje na sredinu svetišta. Izložit ćemo ga na štovanje i na činjenje žrtve pred njim, da bi gospodin po njegovu zagovoru blagoslovio sve nas i uslišao one vapaje, molitve i želje koje mu donosimo. Svečana sveta misa s procesijom i blagoslovom djece, koju predvodi nasljednik našega donike Bernardina Škrivanića, otac Ante Logara, provincijal Franjevaca Kapucina. Vjerujem, evo, da ćete se i vi i vaši danas odazvati pozivu svetoga roka, doći na svetu misu, da bi nas Bog po njegovu zagovoru zbilja podario miro, radošću i ispovjedanjem. Zahvaljujući vašem župu, to je Manuel na poziv, kao što sam rekao na svjedočanstvu, koje je davno sam još bio u srednjoj školi, kad je on bio đakom Svetoga Petra, župu je kako otješen. Zahvaljujem i svima vama koji ste jutros ovdje došli da zajedno proslavimo ovaj blagdan, da zajedno iskažemo hvalu Bogu za svjedočanstvo koje je Sveti Rok svima nama dao. Želim vam ugodan dan, sretan blagdan i dobru proslavu. Gospodin s vama. Blagoslovi vas sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bog, Thank you.
po njegovu uzoru služimo braći u ljubavi, te idući tebi u susret u crkvi, radosni uđemo u dom tvoga blaženstva. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvomu, koji s tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga Bog posve vijeke vjekova. Tvoja će svjetlo zasijati u tmini i tama će tvoja kao podne postati. Gospodin će te voditi bez prestanka, siti će te u sušnim krajevima. On će krijepiti kosti tvoje i bit ćeš kao vrt zaljeven, kao studenac kojem voda nikad ne prepusuši. Riječ Gospodnja. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u visinama. Hvalite Gospoda s nebesa, hvalite ga u visinama. Hvalite Gospodina s nebesa, hvalite ga u prije punih 19 godina, rekao bih tužne 93. godine o Božiću, nakon evo pogibije moga brata, a isto tako sjećate se svi kakva je ta 93. godina bila i kakav je taj Božić krvav bio. Možda slučajno i neplanirano zatekao sam se u samostanu u Karlobagu kao dječačić sjemeništarac i tamo zatekao mladoga fratra, gvardijana, sadašnjega provincijala, fra Antu Logara. I koji je tada mogao pomisliti da će, evo, nakon 19 godina opet ta isti mladi fratar, mlada duha, susresti mene, ne više kao sjemeništarca, nego evo kao župnika u Kaštelcu Čurču. Netko je. Prvo, Blažena Djevica Marija.
u providnosti svoga sina, vjerujem da je itekako znala i već tada se radovala. Ali znao je još jedan čovjek, a to je onaj koji nas je evo sabrao večeras ovdje, a to je Doniko fra Bernardin Škrivanić. Čovjek velika duha, čovjek vjere, čovjek Božje providnosti, onaj o kojem smo slušali kroz protekle dane naše devetnice, sve tamo od blagdana domovinske zahvalnosti i Gospe od milosti, pa do sinoć, preksinoć. I zato, draga braćo i sestre, dok zahvaljujemo večeras dobrome Bogu, našoj Gospi koja nas je okupila, hvala i Doniki fra Bernardinu Škrivaniću, da opet večeras možemo reći nikad veće procesije na Svetoga Roka. Također, valja zato zahvaliti i fra Anti, provincijalu Franjevaca Kapucina, od srca neka s nebesa fra Bernardin Škrivanić svima nama izmoli Božji blagoslov i nagradu za večerašnju molitvu i žrtvu. Gospodin s vama, pomolimo se. Gospodine Bože naš, svojem si imenu priredio hvalu iz dječjih usta. Dobrotljivo pogledaj ovu djecu, što ih vjera crkve preporučuje tvojoj blagosti. Tvoje sin, rođeno djevice, rado djecu prijima.